Novi je endoskopski uređaj vrijedan 100.000 kuna, a nabavljen je zahvaljujući donaciji Županijske lige za borbu protiv raka. S ovim aparatom ćemo moći vrlo rano dijagnosticirati početne promjene na sluznicama, području glave i vrata, a znamo da rana dijagnostika omogućava i najbolje rezultate liječenja i nadamo se da ćemo imati i jako dobre rezultate sa ovim aparatom i da će stvarno biti u veliku korist našim sugrađanima. Osim te dakle ekonomske snage koju naši građani daju i prepoznaju i upućuju prema Brodskoj bolnici, to daje jednu, rekao bih, emocionalnu, moralnu potporu našim djelatnicima, da je lokalna samouprava iza njih i da su naši građani uz bolnicu i da im nije teško se organizirati da bi potpomogli općoj bolnici dr. Josip Benčević. Na tome im i Ligi i svim drugim donatorima u ovih zadnjih 12 mjeseci zahvaljujem, a naročito zahvaljujem našim građanima koji su dakle to i odradili. Ovo je još jedna, ali ne i zadnja, u nizu brojnih akcija Lige za borbu protiv raka Slavonsko-brodskoj općoj bolnici i to u godini obilježavanja pola stoljeća osnutka i plemenitog rada Lige. I puno dobrih ljudi ima koji daruju, svima zahvaljujemo i potičemo da nastavimo na ovaj način skupiti što više dobra koje će koristiti bolnica, a za sve nas na korist. Rotary klub Slavonski Brod, Udruga branitelja Gradske plinare Zagreb, Brod Plin, Kulturno-umjetničko društvo Ivan Meštrović iz Vrpolja, Đuro Đaković Montaža i brojni drugi građani donirali su sredstva potrebna za kupnju ovog vrijednog uređaja. Upravo Đuro Đaković Montaža posebno vodi brigu o zdravlju svojih 1000 zaposlenika. Možemo reći da će naši dečki u ono malo vremena što provedu u rodnom gradu, u svom rodnom gradu moći biti kvalitetno pregledani i bit će im moguće pružiti kvalitetnu zdravstvenu skrb. Zbog toga smo se ove godine i odlučili da u okviru svog budžeta nešto više odvojim za rad Lige, za nabavku ovog i nekih drugih strojeva. Odjel otorinolaringologije opremljen je na razini kliničkih centara. Vrhunski sofisticiranom opremom i uređajima europskih i svjetskih standarda upravlja stručno i educirano medicinsko osoblje i liječnici koji samo na ovom odjelu Brodske bolnice godišnje obave oko 1600 operativnih zahvata. Svi zaboravljamo da je Brodska bolnica najveća opća bolnica u Hrvatskoj i po broju kreveta i po broju liječnika, a i po broju pruženih usluga, a pogotovo operativnih zahvata. I po tome smo zapravo prepoznati u Hrvatskoj, a ono s čim smo ponosni da radimo stvarno kvalitetnu medicinsku uslugu. Liga za borbu protiv raka Brodsko-posavske županije i dalje nastavlja s prikupljanjem donacija za nabavku sve potrebne medicinske opreme i vrhunskih uređaja za Brodsku opću bolnicu. I sve više onih koji prepoznaju to plemenito djelo.